Iako se o odlasku Denisa Zvizića iz stranke Demokratske akcije dugo špekulisalo, od danas je sve jasno. Odluka nije bila laka ni jednostavna, ali je bila jedina moguća, rekao je Zvizić na preskonferenciji. Imajući u vidu činjenicu da u stranci Demokratske akcije, po mom mišljenju, nisu napravljene očekivane, kvalitativne, programske i kadrovske promjene koje bi vodile ka napretku i povratku utjecaja i koalicijonog kapaciteta, posebno u općinama i gradovima u kojima je SDA poražena na zadnjim lokalnim izborima, a što je, kao što svi znamo, kao posljedicu imalo gubitak koalicijonog kapaciteta i u nekim od ključnih kantona, kao što su Sarajevski kanton i Tuzlanski kanton. Zvizić dodaje da njegovi višemjesečni pokušaji da se ukaže na stanje u stranci nisu uspjeli. Ne interesuju ga, kaže, ni funkcije, ni stranački komfor, a od sada će biti nezavisni poslanik u parlamentu BiH. Sluti da će njegova funkcija biti i predmet političke trgovine. Slutim da će to moguće, vjerovatno, biti dijelom političke trgovine i da će, recimo, SNSD, da bi glasao za moju smjenu, tražiti da, recimo, SDA glasa za imenovanje novog ministra za ljudska prava i izbjeglice, ali van onih kriterija na kojima se insistiralo cijelo vrijeme. Nije bilo kontakata i razgovora sa gospodinom Izetbegovićem po ovoj temi. Ja praktično negdje od prilike početka maja ne učestvujem u radu stranačkih organa, dakle ne prisustvujem sjednicama kolegija, nisam prisustvovao ni sjednici glavnog odbora, naravno prisustvujem svim sastancima i sjednicama koji su u opisu moga posla kao člana kolegija predstavničkog doma. SDA je umjesto da se bavi strateškim pitanjima postala previše opterećena unutrašnjim problemima i aferama, pri čemu se iz vida izgubio programski cilj i napredak. Pitanje nabavke vakcina ostaće najveća mrlja u ovom mandatu i činjenica najmanjeg rasta BDP-a, rekao je Zvizdić.